Da li je Antarktik oduvijek bio zapravo samo ledena pustinja? Mjesto koje nije pogodno za život, mjesto koje je surovo za život. U ovom videu vidjet ćete nešto fascinantno. To jeste vidjet ćete slike ostataka drevne civilizacije koja je naseljavala Antarktik u prošlosti. A prije nego što počnemo, subscribeujte se na kanal i lajkujte video ukoliko vam se svidi. Vi ste na kanalu Alternativa Balkan, uživajte! Sa ovim što ćete danas vidjeti zaokružit će priču da su napredne civilizacije živjele u prošlosti na prostoru cijele planete Zemlje. Fotografije koje ću vam danas pokazati su fotografije iz arhive kapetana Roberta Scotta, koje su napravljene na Antarktiku 1912. godine. Robert Scott je engleski istraživač koji je i sam umro od zime i gladi pri povratku sa Antarktika, na koji je stigao 17. januara 1912. godine. Pasilačka ekipa našla je smrznuta tijela članova njegove ekspedicije, nadomak jedne od stanica za snabdijevanje na Antarktiku. Nađen je njegov dnevnik u kojem je opisao agoniju članova ekspedicije, a također nađene su njegove slike. A sada pogledajte slike i sami donesite zaključak. I samo da napomenem da su neke od slika odrađene u Photoshopu kako bi ih bolje vidjeli.
Nadam se da vam se svidio video. Napišite u komentarima šta mislite na ovu temu. Da li je Antarktik fascinantno mjesto ili samo jedna ledena pustinja? Pozdrav ljudi!